A sada na pozornicu dolazi mješovita vokalna skupina Srpskog kulturnog društva Prosvjeta Udbina. Također kategorija izvorno pučka, program s kojim će se predstaviti je Pjevaj Sejo neka gore ječi, Čuvam ovce livada mi mala, oj Ličani dođite ovamo. Voditeljica Tatjana Čanković. Molit će vas pljesak za Prosvjetu iz Udbina. Pjevaj se jo, neka gora ježi, neka gora ježi. Naša pjesma sve Zapjevajmo društvo u duetu, društvo u duetu. Naša pjesma sluša se po svijetu, sluša se po svijetu. Zapjevat ću s tobom, sestro, radost s tobom, sestro, radost. Nek ne sluša ista livada mi mala, livada mi mala, čuvam ovce, livada mi mala. Imala kome, ja bi je prodala, ja bi je prodala.
Evo. I još jedan pljesak za naše drage prijatelje iz Srpskog kulturnog društva Prosvjeta koji redovito dolaze na našu svotru. Hvala vam lijepa.